Pozdrav, bok, Darko je. Kao fotograf portreta obrađujem teme vezane uz portrete, a današnja autentičnost i portreti je naročito važno vezana uz poslovne portrete. Sad, što je u stvari uopće autentičnost kod fotografija portreta? Gledano na to je više u smjeru istine kako se osoba prikazuje, to jest kakva je inače u životu, da je to istinski prikazano i na fotografiji. Zašto bi to uopće bilo važno? Kao prvo, jer ta fotografija, taj portret nije onako samo vizualna prezentacija kako ti u stvari izgledaš, kao što bi bilo za potrebe osobne iskaznice, na primjer. Kao drugo, dobro bi došlo da osoba odmah kroz prvi dojam, kad vidi tu fotografiju, dobije više informacija o tvojoj osobnosti i bolje te na taj način odmah upozna od opet same vizualne prezentacije. I kao treće, svakako da na neki način pokaže toj osobi hoće li se slagati s tobom ili ne, pa na osnovi toga je možda već odmah i fotografija odbije i ne gubite vrijeme jedno drugome. Tako da te tri stvari su svakako nešto što bih rekao da je najvažnije vezano uz autentičnost i zašto nam je potrebna na portretima. Onako povijesno gledano, portreti nisu baš uvijek bili autentični. U smislu, do sad se ne vraćam 100 godina unatrag kad je to trajalo fotografiranje osobe kojih par minuta pa se moralo biti, da ne velim, zavezan za neku šipku, da si bio miran i da se uopće ne mičeš. U novije vrijeme, ako gledamo na poslovne portrete, posao se prvenstveno doživljava kao nešto ozbiljno. I onda se moralo izgledati ozbiljno u odijelu, jer kao kad je vezano nešto uz posao, radiš u odijelu i tu možda onda je malo bilo drugačije, da nije se možda svaka osoba čisto tako autentično mogla predstaviti, jer su manje više doslovno svi izgledali skoro pa isto. Možda se čak i odijelo, to jest odjeća, ostajala ista, možda čak i frizura, samo se lica mijenjala, a u današnje vrijeme svakako imamo više prostora za kreativnost i zanimljivo je uopće na koji način to nastalo, ta razlika od prije možda kojih 15-20 godina do sad. Rekao bi da prvenstveno sad se ljudi upoznaju prvo online i tek nakon toga u stvarnom životu. Tako da dobro je odmah kroz tu fotografiju koju će prvo vidjeti da te stvarno upoznaju, a ne da u stvari samo vide kako izgledaš pa onda krenu na upoznavanje, jer nekad se to stvarno više niti ne može dogoditi, naročito ako ste na drugom kraju svijeta, nego sve na kraju bude online. A sve više je važan i onaj aspekt culture fita, gdje dobro bi bilo da se slažeš sa ostalima, ne samo unutar organizacije, nego i sa suradnicima u okolini. Tako da i tu je svakako važna stvar koja je za napomenuti. Vremena nam je sve manje, to jest sve više je distrakcija i svega i odlučujemo već doslovno u dijelić sekunde, te je potrebno da je stvarno čim više toga vidljivo odmah kroz prvi dojam na prvoj fotografiji koju osoba vidi od tebe, da manje više ili te prihvati, to jest krene u dublje upoznavanje, ili te odmah odbije i više dalje nemate nikakvog kontakta. Na koji način bi uopće mogli postići autentičnost na portretima? Svakako je u tom smjeru potrebno dodatno neku emociju i osobnost prikazati. U smjeru
onako kako stvarni jesmo, a ne ono što se očekuje. Ako nismo inače ozbiljni, ako smo nasmiješena osoba, ne moramo biti mrgut i na poslovnoj fotografiji samo zato jer je to nečije očekivanje. Isto tako i ne bi bilo dobro se skrivati iza nečega neodređeno, onako bezlično lice u smjeru bez osjećaja, pa da se manje više svima svidiš, a u stvari nikome. Svakako, tvoja osobnost se mora vidjeti odmah na toj fotografiji. I tu je onda možda neka razlika prema tome kako mnogi i doživljavaju portrete. Dosta ljudi čujem da imaju problem s tim kako inače doživljavaju da ti poslovni portreti budu tipa uštogljeni, da mora to izgledati ovako jer to je poslovni portret. Ako si čisto u ovom stavu, gledaš opako prema kameri, to jest prema osobi s druge strane ekrana, isto tako namješteno, da to onako na milimetar sve je namješteno, svaka onak dio tvojeg tijela da mora pokazivati točno nešto određeno, koliko god da, na primjer ovu pozu nikad u životu niti ne bi napravio ništa, ali prema nekim pravilima tako to treba izgledati. Što se tiče odjeće također, odijelo, da li je potrebno? Ako inače za posao ne nosiš odijelo, gdje je smisao da ga se ima na fotografijama, to jest na portretu, isto je što se tiče uređivanja, šminke, frizure i ostaloga. Onako kako inače jesi u poslovnom životu, tako bi bilo dobro da se predstaviš i na fotografijama. Da li je potrebno biti ozbiljan, nasmiješen, mrgut ili više prema nekoj zabavnijoj strani, ovisi više od tebi, a ne prema tim očekivanjima da je poslovni portret mora odavati neku ozbiljnost ili isto tako da mora biti osmijeh od uha do uha zato jer to po nekim pravilima privlači ljude. Baš i ne uvijek, tako da bolje je biti sam svoj i na taj način se istaknuti kroz svoju vlastitu osobnost. Koje su u stvari prednosti kad kreneš u autentičnom predstavljanju sebe prema drugima kroz portret? Vizualno na neki način oblikuješ svoj osobni brand kroz te portrete, to jest te fotografije. Ljudi će te bolje upoznati već unaprijed prije nek se uživo upoznate ili možda kroz neke video pozive ako nema prilike već da bude uživo, kroz već postojeće fotografije i tu će biti neka dodatna konekcija odmah od početka vezana uz to predstavljanje. Svakako ćete to predstaviti drugima kakvi jesi i ono što bi rekao da je danas važno, ta autentičnost se poprilično cijeni i na fotografijama, ali i u životu. Znači ne pretvarati se da si neko drugi, nego stvarno biti samo svoj. Ono što svakako je dobro i tu dodati, zašto ne biti svoj? Niko drugi nije takav, budući da si ti jedinstven kao osoba i na taj način ćeš se svakako istaknuti jer si drugčiji. Ne trebaju to s druge strane biti neki ekstremi, ali pojedinosti su tu koje te opet dijele od drugih. Rekao bih da postoje neke česte stvari koje ljudima izgledaju kao prepreke kad se krene razmišljati o fotografiranju i na neki način krene u taj dio, pa neću na kraju izgledati autentično zato jer prvo, to jest najčešće je nisam fotogeničan. Da, to bi rekao da je zabluda jer na osnovi to samo ovisi o tome koliko ti je ugodno ili neugodno pred fotoaparatom. Najčešće misliš da ta fotogeničnost ne postoji zato jer se pokazuje ta nelagoda na fotografijama. Jednom kad se osoba opusti pred fotoaparatom, to nestaje i normalno se ponaša kao pred drugim ljudima i tu ta tvoja osobnost dolazi do
izražaja. Ne znam kako pozirati je također nešto što je često i ovdje fotografiji u stvari ti mogu pomoći u tome da se malo opustiš kao prvo, ali poze u stvari ne trebaš nikakve dodatne, već se ponašaš onako kako inače jesi i kako bi inače trebalo da bude, to jest kako se pred drugim ljudima ponašaš. Znači možda ne ovako, nego ako ti je već jednostavnije ovako, već je to prirodnije izgledati. Ako češće na taj način se postaviš, to je ta tvoja poza. Bojim se da neću izgledati profesionalno, to jest izgledati ću neprofesionalno zato jer misliš možda da treba biti u odijelu, treba biti ovako, treba biti onako. Ako te drugi prihvaćaju na tvom poslu, nema razloga uopće za brigu u tome. A vjerujem da itekako imaš i znanje, i iskustvo koliko je u stvari potrebno i što se tiče odjeće, ali i što se tiče ostaloga da te ljudi prihvate u smislu te profesionalnosti. I onako uvijek evergreen, ja se ne volim fotografirati. Jedna tajna je, niko se ne voli fotografirati, barem ne od početka. To jest, oni koji na kraju izgledaju kao da se vole fotografirati, to je stvar jedino da su navikli već pred fotoaparatom i samo se odnose prema tom fotoaparatu kao prema alatu koji prenosi tu njihovu sliku prema drugoj osobi s druge strane kroz fotografiju. Tako da tu možda je potrebno samo malo vježbe. Vježbe u smislu 10-15 minuta, ne sad godina vježbe ko za glumce. I to ne volim se fotografirati čim vidiš da rezultati budu pozitivni, kad vidiš te fotografije, već je to druga priča. Kad već postoje ti portrete, a bojiš se koristiti ih, jer možda ne znaš gdje, možda ne znaš kada ih upotrijebiti. Prvo što je svakako na profilima, da li je to profilna fotografija na društvenim mrežama, na profesionalnim mrežama, LinkedInu recimo, na ostalim platformama, da tako velim, i web stranici, kao i materijalima gdje se predstavljaš. Također, u svrhu osobnog brandinga. Da li je to kroz članke, da li je to kroz postove na društvenim mrežama, gdje god da nastupaš, da tako velim, da li u tekstu, da li kako dodatno, ta fotografija će te itekako dobro poslužiti da prenese tvoju osobnost dodatno u taj materijal, to jest na to mjesto. Ukoliko negdje nastupaš na konferencijama kao govornik za stručne članke, također je ovo odlično mjesto gdje se mogu upotrijebiti te fotografije. I zadnje, najnormalnije, u smjeru PR-a, kad već radiš neke intervjue, bilo čak i da su to neki podcast intervjue, kod podcasta, kod različitih razgovora, nastupanja i ostaloga. Tako da mogućnosti gdje se mogu koristiti te fotografije, zakruženo rečeno, svugdje gdje se predstavljaš. Ok, to je bilo to općenito manje više oko te autentičnosti. Zašto je važna? Na koji način je postići? Koja je razlika i zašto su razlike sad prema autentičnosti unutar zadnjih par godina i ono što je nekad bilo? I gdje u stvari te fotografije upotrebljavati, koje su malo prikazuju dodatno tvoju osobnost, gdje možda se u nekom trenutku nečkaš da li će to biti možda neprofesionalno, pa da možda nije dobro da se postavljaju negdje na određeno mjesto. Rekao bih, svi cijene autentičnost u današnje vrijeme i ne postoji negdje gdje bi baš morali biti ovako postavljeni, mrko gledati i na taj način se predstaviti drugima.
to je bilo to. Pozdrav i čujemo se sljedeći puta i vidimo. Šere ovo ako misliš da bi nekome bilo korisno i bok od Darka.